Evo čuli ste, braćo i sestre, kako Isus daje naredbu da se svi narodi krste u ime Oca i Sina i Duha Svetoga i na krštenju svi smo mi kršteni u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, kršteni u vodi i Duhu Svetome. To je ono kada za vrijeme krštenja svećenik govori mažem te krizmom spasenja, da se pribrojiš njegovu narodu i ostaneš ud Krista svećenika, proroka i kralja. Otac maže, Bog Otac maže te krizmom spasenja. Kada odrastete, jer tada ste bili mali pa su roditelji to učinili, onda vi u punoj svijesti dolazite i potvrđujete sve ono u krštenju što se dogodilo. Zato ima i onaj naziv potvrda. Upamtite to. Na krštenju ste sve primili, a ono kasnije potvrđujete ono što ste u krštenju primili. Radi onoga slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, Bogu koji bijaše, koji jest i koji dolazi. Neki su odmah protumačili to, pametovali, jer ljudi vole pametovat. Da je bilo vrijeme Oca, to je ono kad je Bog u Starom Zavjetu ukazao se Abrahamu, Mojsiju, vodio ih kroz pustinju. Vrijeme Sina, to je ono što znamo, Isus kao čovjek dok je živio među nama. I onda nakon njegova uzašašća na nebo i slanja Duha Svetoga, kao nastupilo je treće razdoblje, razdoblje Duha Svetoga. Crkva, učiteljstvo, na početku to je srezalo i odbacilo taj nauk. Oni koji su za Boga ginuli, žrtvovali se i zato su ispravno razmišljali, za razliku od današnjih takozvanih pametnjakovića. Jer Isus je bio i u Starom Zavjetu oduvijek s Ocem i Duh Sveti. U Isusovo vrijeme Otac je bio uvijek tu, zato Isus rekao ja i Otac smo jedno. I danas dok Duh Sveti djeluje, tu je i Isus, tu je i Otac nebeski. Zato Isus reče, čuli ste ga, s vama sam do svršetka svijeta. Eto, radi ti istina prva crkva dala je jasno da to pametovanje ljudsko ne pije vodu. Bog jedan, prisutan zauvijek u sve tri božanske osobe. Vratimo se sada malo onome čitanju. Čuli ste kako smo baštinici Božji, su baštinici Kristovi. Crkva, djeca Božja, sinovi otkupljenja, oni nisu radnici u tvornici, pa da ima direktor, pa da imaju oni nadglednici, predradnici, radnici. Crkva nije tvornica, niti vojarna, niti bilo koje ljudsko, ne znam ni ja, društvo ovog svijeta. Crkva je zajednica Isusove braće i sestara. I jasno Isus kaže, onaj koji voli biti direktor, neka se ponizi i neka bude zadnji. A čuli ste Isusa da ga trebamo slušati u svemu što nam je rekao. I upravo ti direktori, oni bi htjeli razbaštiniti Božju djecu. Sami nisu u baštini Božjoj, jer da jesu slušali bi Isusa. Ali ko lopovi, o kojem Isus isto često u evanđelju govori, kako potkrada, kako razvaljuje, kao lopovi htjeli bi Božjoj djeci oteti baštinu na prijevaru. I oni se dočepat tuđe baštine.
Zato Isus jasno govori, ne dajte se u ropstvo ponovo. Kao djeca, kao baštinici neba, niste niti smijete biti ičiji robovi. Ako čovjek dopusti da robuje nekome, on Bogu u lice pljuje, Ocu nebeskome. On izgleda ko najveći luđak. Nije svjestan svoje baštine, nije svjestan svoga dostojanstva. I zato i ovo uvijek imate pred očima. I zadnje, presveto trojstvo koje danas slavimo, tajna kako ga razumjeti, kako ga shvatiti. Najbolje to opisuje i govorio sam vam i diljem svijeta uzima se to za primjer. Sveti Augustin i njegova vizija. Neki mali na obali morskoj u Žalu iskopao rupicu, ima posudicu, trči, grabi vodu i izlijeva u tu svoju rupicu. I Augustin ga pita u toj viziji, mali, što to radiš? A on veli, pa zar ne vidiš? Prelijeva more u ovu svoju rupicu, dok ga svega ne prelijem. A on veli, a nije li to malo smiješno i ludo? Zar ne vidiš kako ti izliješ da se more, voda opet vrati natrag? Neće ti to nikad uspjeti. A mali ga pogleda i veli, oče, prije nego li tebi da shvatiš presveto trojstvo. Eto, to je ta istina. Zamislite, taj ograničeni mali mozak ljudski želio bi bezgranično staviti u sebe ono ko mi u školi kad svladamo materijal. Htio bi čovjek da svlada, da pobjedi Boga. Nonsens, glupost, nemoguće. Naše nije da idemo razglabati, pametovat. Kako ovo, kako ono. Ono što se nas ne tiče, to prepuštamo. Kad dođemo Bogu, razumit ćemo i shvatiti. Ali naše jest ono što se od nas traži, da se otvorimo djelovanju Duha Svetoga, da Isusove riječi koje nam je uputio ozbiljno prihvaćamo. Pa i onu direktori što ne žele prihvatiti kad im kaže ko želi biti prvi, neka bude zadnji. Ili bilo koju drugu. I onu kad kaže nemojte se dat ukvasat od farizejskog kvasa, toga licemjera. Pretvaraju se. Demoni se najviše vole pretvarat, glumit kako su dobri, kako su pravedni. I kažu od svih demona upravo taj pobožni, taj licemjerni da je najgori, najviše duša strovali. Zato otvorimo se djelovanju Duha Svetoga, da nas on upućuje u istinu, da nas on vodi istinitim putem koji je naš spasitelj Isus, da jednom doista i budemo dionici i uđemo u svoju baštinu, u Kraljevstvo nebesko. Amen.